Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Elvira Gašparović i gledate vijesti Mreža TV Zagreb. Mjera roditelj-odgojitelj stupila je na snagu kao demografska mjera grada Zagreba i to odlukom Gradske skupštine 8. rujne 2016. Odlukom nove vlasti u metropoli za primanje novih zahtjeva za uključivanje u mjeru obustavljeno je 5. rujna 2021. Svoje nezadovoljstvo tom odlukom iskazali su na konferenciji za medije članovi udruge U ime obitelji, Hrvatske udruge roditelja-odgojitelja i građanske inicijative U djeci je budućnost. Na idućoj skupštini tražit će moratori na odluku i to zbog izvanrednih okolnosti, zbog porasta cijene energenata i hrane. Udruga U ime obitelji predala je zahtjev Visokom upravnom sudu kako bi ocijenio zakonitost odluke zagrebačkog gradonačelnika Tomislava Tomaševića o ukidanju mjere roditelj-odgojitelj. U sklopu projekta Roditelj-odgojitelj, uspješna demografska mjera za Zagreb i Hrvatsku, ispitivanje stavova korisnika, udruga je provela anketno ispitivanje korisnika mjere. Analiza odgovora korisnika pokazala je vrlo zanimljive podatke. Kao prvo, uz podatak koji mi znademo, to je da je u 5 godina mjere od 2016. do 2021. je došlo u gradu Zagrebu do porasta trećerođene djece od 23,8%. Druga stvar je da se pokazalo da su roditelji koji su ušli u mjeru sa 3 djece, dakle to su ljudi koji su imali već 3 djece da bi mogli početi koristiti mjeru, da je čak 39,5%, dakle to je oko 40% ispitanika, je dobilo još najmanje 1 dijete. 11% ispitanika dobilo još 3 ili više djece za vrijeme u kojem su bili korisnici mjere, a oko 42% izrazilo je želju za dodatnim proširenjem obitelji. Više od 60% majki dalo je otkaz na svom radnom mjestu kako bi postale korisnice mjere na poziv grada Zagreba. Anketa kao i sama analiza ove mjere provedena je studiozno. Kad se radila, dakle ta analiza, vidjelo se zapravo da se tu ne radi o populaciji neobrazovanoj, kako se vrlo često u javnosti govori, primitivno i tako dalje, nego o populaciji koja naprosto shvaća da je ljudska populacija, ja bih rekao, najvažniji dio i najvažniji faktor svakog društva i prostora, da je ljudska populacija temelj ukupnog razvitka, pa između ostalog i grada Zagreba, i da je u toj ljudskoj populaciji da su najvažnija djeca, jer ona zapravo jedina i donose budućnost. Predsjednica Hrvatske udruge roditelja-odgojitelja smatra da je grad Zagreb ovu odluku donio ishitreno, te da se za nju nije pripremio. Ako ta odluka stupi na snagu 1.5., u ugrozu dovodi najosjetljiviju skupinu društva, to su djeca. Isto tako, podsjetit ću da se kampanja gradonačelnika Tomislava Tomaševića temeljila na lažnim obećanjima da stečena prava neće dirati, da bi kasnije manipulativnim statističkim podacima umanjivao, znači, i javnost, pokušali su nas. Iz Hrvatske udruge roditelja-odgojitelja poručuju kako grad nije donio niti jednu mjeru koja bi omogućila lakši prihvat djece, a nije se niti potrudio pomoći pronaći zaposlenje dosadašnjim korisnicima mjere. Odluka o ukidanju dosadašnjeg modela mjere roditelj-odgojitelj stupa na snagu 1. svibnja, a ostaje vidjeti kako će se situacija nadalje razvijati. Novska će od ove godine kroz još jednu novu mjeru poticati poduzetnike koji odluče poslovati na području tog zapadnoslavonskog grada. Riječ je o mjeri Biram Novsku, koja se nadovezuje na nacionalnu poticajnu mjeru Biram Hrvatsku. Nova poticajna mjera predstavljena je na konferenciji za novinare u novljanskom poduzetničkom inkubatoru Pismo 2. Nakon što je Gradsko vijeće Novske na sjednici održanoj krajem veljače ove godine donijelo izmjene novljanskog programa poticanja razvoja malog i srednjeg poduzetništva, kojima je uvedena nova poticajna mjera pod nazivom Biram Novsku, ista je ovih dana predstavljena na konferenciji za novinare. Riječ je dakle o paketu mjera koje u kombinaciji sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje te mjerama grada Novske poduzetnik početnik, a ujedno i povratnik iz Europskog gospodarskog prostora, odnosno Europske unije i Švicarske konfederacije, može samo u Novskoj dobiti do 240.000 kuna za pokretanje svog vlastitog posla i vraćanje iz inozemstva nazad u Republiku Hrvatsku. Mjeru Biram Novsku taj zapadnoslavenski grad nadovezao je na poticajnu mjeru Biram Hrvatsku. Svi oni koji se vraćaju iz Europske unije, odnosno iz Europskog gospodarskog programa i Švicarske konfederacije,
dolaze i doseljavaju se u Novsku mogu koristiti nacionalnu mjeru za samozapošljavanje Hrvatskog zavoda za zapošljavanje gdje mogu dobiti maksimalno 120.000 kuna, odnosno ukoliko se odluče za djelatnost koja se smatra ujedno zeleno i digitalno mogu dobiti do 150.000 kuna. Poticajna mjera Biram Novsku daje dodatne poticaje poduzetnicima povratnicima. U gradu Novskoj tako mogu na povrh toga dobiti dodatnih 20.000 kuna za samozapošljavanje i još 20.000 kuna po novoj mjeri Biram Novsku, gdje će za obavezu imati sjedište u gradu Novska i poslovati minimalno 5 godina od potpisa ugovora sa gradom Novskom. Gradonačelnik Piletić ovom je prigodom istaknuo kako su sve dosadašnje poticajne mjere za poduzetnike dale i više nego zadovoljavajuće rezultate. Zahvaljujući svim mjerama koje grad provodi, a riječ je dakle o mjerama potpore za samozapošljavanje. U Novskoj je u proteklih nekoliko godina otvoreno preko 200 novih radnih mjesta. Ukoliko pratimo podatke Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, onda u protekle 4 godine imamo 500 radnih mjesta više. Piletić je dodao kako su i novljanske poduzetničke zone tražene. Tako je naveo da je zona Zapad rasprodana, a zona Novska je potpuno oživjela te iz mjeseca u mjesec bilježi sve veći broj investitora. Na kraju recimo kako će se ovogodišnji javni poziv za dobivanje gradskih poticaja poduzetnicima raspisati tijekom mjeseca svibnja. Na predstojećoj 10. sjednici Zagrebačke gradske skupštine predviđene su 22 točke dnevnog reda. Među njima su i izvješće o dosadašnjem radu gradonačelnika Tomaševića, prijedlog o novom kratkoročnom zaduživanju grada Zagreba te izvješće o radu povjerenstva za davanje površina javne namjene u zakup i na drugo korištenje. Svoje mišljenje o tim temama kao i o suradnji vladajuće koalicije te ostalim aktualnostima u metropoli iznio je na današnjoj konferenciji za medije Klub gradskih zastupnika HDZ-a i HSLS-a. Prema mišljenju zagrebačkog HDZ-a dolazi do sve većih trzavica u vladajućoj koaliciji platforme Možemo i SDP-a. Najavljena je mogućnost novog koalicijskog sporazuma, a predsjednik zagrebačkog HDZ-a poslužio se poslovicom koja po njemu najbolje opisuje trenutni odnos vladajućih. Tko s djecom liježe, budi se popišan. Svi znamo ko je tu dijete, a svi znamo i tko je tu u ovom braku popišan. U SDP-u su napokon postali svjesni onoga što mi jako, jako dugo komuniciramo, a to je da ljudi iz platforme Možemo nemaju nikakve ideje, nemaju nikakvih programa, oni nemaju nikakve vizije, te da se to i dalje, ponavljam, i dalje sve svodi na obično ležanje na cesti i prosvjedovanje. Herman je izjavio i kako je šef zagrebačkog SDP-a Viktor Gotovac svjestan da će potencijalni otkazi u zagrebačkom holdingu završiti tužbama i pravomoćnim sudskim presudama u korist onih koji će ih podići. Naravno da se zastupnici SDP-a i čitav zagrebački SDP sada kroz nekakav novi koalicijski sporazum, kod nekakvu novu reviziju koalicijskog sporazuma, žele osigurati kako imali kakav takav materijalni dokaz da su oni učinili sve što su mogli kako bi zaštitili prava radnika. Imenovanje novog ravnatelja Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, dr. Andrija Štampar, govori kako je revizija koalicijskog sporazuma između SDP-a i platforme Možemo već počela. Predsjednik zagrebačkog HDZ-a također se osvrnuo i na mogućnost prodaje zagrebačke gradske plinare. Mi u zagrebačkom HDZ-u razmotrit ćemo svaki prijedlog koji će biti na dobrobit zagrebčanki i zagrebčana. Hoće li to značiti prodaju zagrebačke plinare, opskrbe, odnosno distribucije, zajedno ili odvojeno HEP-u ili ne, to će pokazati vrijeme. Prema našim saznanjima još nikakva ponuda grada Zagreba prema Hrvatskoj elektroprivredi nije stigla. O cijenama se i dalje samo spekulira, pojavila se nekakva famozna cifra od 700 milijuna kuna, a ono što vas ja podsjećam, ako i do bilo kakve prodaje dođe, sve to mora proći proceduru u gradskoj skupštini, dakle to je i rasprava i glasovanje. Iz HDZ-a također poručuju kako neće podržati izvješće o dosadašnjem radu gradonačelnika Tomaševića, kao niti ono radu povjerenstva za davanje površina javne namjene u zakup i na drugo korištenje.
Prema novim pravilima koje je izglasala većina bjelovarskih gradskih vijećnika, na aktualnom satu Bjelovarskog gradskog vijeća u buduće se ne smiju postavljati pitanja nevezana uz točke dnevnog reda. Razlog tome je, kako tvrde vladajući, isključivo kako se ne bi produživao aktualac, dok oporba tvrdi na djelu je cenzura. Aktualni sat sjednice Bjelovarskog gradskog vijeća bio je prilika za prepucavanje vladajućih i oporbe upravo aktualnom satu. Naime, prema prijedlogu vladajućih, na aktualnom satu u buduće se smiju postavljati samo pitanja koja nisu na dnevnom redu te sjednice. Oporba tu vidi pokušaj uvođenja cenzure. Pitanje za gradonačelnika, kako se on osjeća kao jedan liberalni gradonačelnik, pošto pušta se u izglasavanje novi poslovnik gradskog vijeća, po pitanju da se ograničava pitanja za postavljanje na aktualnom satu. Meni je drago da je gradonačelnik prihvatio prijedlog od ja bih rekao, čelnika HDZ-a i rekao da je to dobra ideja. Ajmo to ograničiti. Ajmo ostaviti pitanje samo za točku dnevnog reda. Međutim, zašto mi to radimo prvi u Hrvatskoj? Na odgovor oporbenjaci nisu morali dugo čekati. A prvi u Hrvatskoj ste to napravili upravo vi i vaši vijećnici. Prije 2013. godine su vaši vijećnici ovdje. Nemojte da sad moramo, imate na YouTube-u, mogu vam tu pustiti YouTube ako hoćete. Dakle, vaši vijećnici, a očito vas nisu izvijestili, su dignuli ruke da aktualni sat može trajati točno 60 minuta. Ni više, ni manje. Kad je došlo 60. minuta, gospođa Posavac uz vaša četiri vijećnika kaže stop, gotovo, nema više postavljanja pitanja, isteklo 60 minuta. I vi me vama sad kažete ovdje da je to prvi put. I tako se rasprava na aktualnom satu, koja bi očekivano trebala biti nešto više od bespotrebnih prepucavanja ili postavljanja potpuno banalnih pitanja, nastavila u nedogled. Toliko demagogije i toliko stvari izrečenih i utrošenih 15 minuta na repliku kod meni, nisam već dugo čuo. U sadašnjem poslovniku piše da aktualni sat traje u pravilu sat vremena. Traje i sada sat vremena, a samo predsjednik može produžiti. To piše. U sadašnjem pravilniku i poslovniku. Ali nemojte mi odgovarati iz klupe. Osim ako ne želite da mi budemo takovi. Jedno ako to je demokracija, da vi me dobacujete iz klupe, krajete mi vrijeme. Liberalni gradonačelnik, demagogija, populizam. Ja ne znam sve što ste vi mene sve optužili. A niste se pohvalili da ste za pravu cenzuru prije, dakle, 2013. baš vi liberalna stranka dignuli ruku. Pa to je bila prava cenzura. Može 60 minuta, niti minute više. Kako god bilo, promjena poslovnika kasnije je i prihvaćena. Pa tako, u buduće članovi gradskog vijeća neće trošiti dragocjeno vrijeme aktualnog sata za pitanja o temama o kojima će se raspravljati kasnije. Završena je energetska obnova osnovne škole Ivo Kozarčanin u Hrvatskoj Dubici. Unatoč nedaćama koje su radnike snašle tijekom izvođenja radova, sve je konačno privedeno kraju. Školu je tom prilikom posjetio i župan Sisačko-moslavačke županije Ivan Celjak. Osnovna škola Ivo Kozarčanin u Hrvatskoj Dubici dobila je novo ruho. Naime, na njoj je završena energetska obnova. Osnivač škole je Sisačko-moslavačka županija, pa je završetku radova nazočio i župan Ivan Celjak. Napravljena je nova fasada, zatim uređen je sustav rasvjete, isto tako je izvršena toplinska izolacija krova. Ono što je važno da su i učenici i djelatnici vrlo zadovoljni, a ovim radovima na energetskoj obnovi isto tako postigli smo uštedu na energentima, što je osobito važno u vrijeme porasta cijene energenata. Osnovnu školu Ivo Kozarčanin pohađa 95 učenika u jednoj smjeni. Za njih i za 30 djelatnika ova će obnova donijeti niz benefita. Jako smo zadovoljni, mislimo da će nam vrijediti i kao izolator toplinski i kao izolator za hladno, znači da nam neće biti prevruće. Jer već u petom mjesecu ovdje zna biti toliko vruće da ne možemo biti u učionicama, a nemamo klime za sve učionice. Bez ovoga, znači, bilo bi puno teže. Ovakvi projekti od velike su važnosti i za samu općinu.
Zahvaljujemo Županiji Sisačko-Moslavačkoj, koja je i osnivač ove škole, na uspješno obavljenim radovima i zahvaljujemo na suradnji koja je inače jako dobra sa županijom i evo, već smo županija dogovorili, ali kreće uskoro i obnova kupališta u Hrvatskoj Dubici, pa evo, kažem, zahvaljujem se županu i župani na svemu što smo do sad zajednički učinili. Županija ulaže u svoje općine i gradove na razne načine, a ovo je još jedan od pokazatelja koliko zapravo vodi brigu i za svoje najmlađe stanovnike. Slijedi pregled kratkih vijesti. S početkom nove građevinske sezone vodstvo Velike Ludine namjerava realizirati dva projekta koja prošle godine nisu uspjeli napraviti. To su dvije stvari. Jedna je asfaltiranje nove ceste u naselju Bukovec-Grabrov potok. To je 1,4 km dugačka cesta i ono što je još na čemu radimo, a sad smo na projektiranju, vodovod u naselju Ludinica. To je naselje gdje moramo 2,5 km proći sa vodovodom iz Gornje Vlahničke da bismo došli do prve kuće. Tamo ima tri kuće naseljene, međutim evo napravit ćemo i tamo vodovod. Izgradnjom tog vodovoda baš svaka kuća na području općine Velika Ludina imat će mogućnost priključka na javnu vodoopskrbnu mrežu, zaključio je načelnik Pavlović. Nakon predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića i Ministarstvo turizma i sporta prihvatilo je pokroviteljstvo 26. Bjelovarske Terezijane. Zadovoljstvo dobivenim pokroviteljstvom izrazila je direktorica turističke zajednice Bilogora Bjelovara Ana Kelek, koja je poručila kako ju raduje što je ministarstvo prepoznalo kvalitetu i značaj manifestacije. Dodala je i kako se turistička zajednica Bilogora Bjelovar javila i prema Hrvatskoj turističkoj zajednici, te očekuju pozitivan odgovor i financijsku pomoć, kako bi s tim sredstvima još više programski i sadržajno obogatili 26. Terezijanu. Općina Berek može se pohvaliti brojnim turističkim potencijalima, od kojih je najveći zasigurno Garičgrad. No, ponuda se treba proširiti, stoga je općina krenula u realizaciju projekta gradnje poučne staze i vidikovca. Raširit ćemo ponudu, da tako kažemo još na to, sa izgradnjom jedne poučne staze u Moslavačkoj gori, koja smo sredstva kroz europske fondove ovoga odobrena dobila, znači vrlo brzo ide natječaj za izgradnju toga, tako da dosta tu ima pored samog Garičgrada kojega smo jako obnovili i ovo da ćemo imati dosta sadržaja i ponude za sam taj turistički dio, ono što i pripada ovoga u ovome prekrasnom, lijepom kraju naše Moslavine. Za projekt gradnje poučne staze i vidikovca općina Berek ostvarila je bespovratnih 100.000 eura iz europskih fondova. Nova lokalna akcijska grupa 4 rijeke Karlovac treba pomoći razvoju akvakulture u središnjoj Hrvatskoj i to sredstvima Europske unije. Trenutno ima 35 članova, a otvorena je i za prijem novih. U Karlovcu je utemeljena lokalna akcijska grupa čiji su članovi tvrtke središnje Hrvatske koje se bave slatkovodnim ribnjačarstvom i preradom ribe, ali i športska ribolovna društva i srodne organizacije, jedinice lokalne samouprave koje imaju interesa u ovoj djelatnosti, te udruge za zaštitu okoliša. Lag je dobio ime 4 rijeke i sada ima 35 članova, a cilj je povlačenje sredstava Europske unije za razvoj akvakulture. Pa ono što je vrlo važno napomenuti za lokalne akcijske grupe da su to mehanizmi koji se osnivaju u svim zemljama članicama Europske unije. To je mehanizam koji je prepoznat od Europske komisije, pa tako i Hrvatska kreće u razvoj tog sustava, a temelji se na onome što se u europskoj terminologiji naziva CLLD ili Community Led Local Development, što bi u prevodu značilo lokalni razvoj vođen od strane zajednice. I upravo je pristup koji ćemo njegovati kroz ove lokalne akcijske grupe takav da sami razvojni dionici iskažu koje su im potrebe, na koji način bi htjeli razvijati lokalno poslovanje, unapređivati kvalitetu svog poslovanja, povećavati zaposlenost i sve te potrebe će ući u lokalnu razvojnu strategiju u ribarstvu koja će se akreditirati pri Ministarstvu poljoprivrede i za nju ćemo dobiti sredstva iz operativnog programa za pomorstvo, ribarstvo i akvakulturu.
Lag 4 rijeke otvoren je i za nove članove, sve one koji nalaze interes u akvakulturi, uzgoju slatkovodne ribe, njezinoj preradi i prometu. Kroz ovaj naš ribarski lag mi ćemo spojiti ove nizinske slatkovodne šaranske ribnjake u Pokupskoj nizini sa brojnim malim ribnjacima, što manjim što većim ribnjacima pastrskim koje imamo u širokom rasponu od Žumberka pa skroz do Sjeverne Like. Istaknimo i to da je proizvodnja slatkovodne ribe u ovom dijelu Hrvatske, kojega obuhvaća Lag 4 rijeke, gotovo 100% ekološka jer se odvija u vodama najviše kvalitete, a na Žumberku i u Lici i u vodotocima s pitkom vodom. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.